Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav. Počinje dnevnik, ostanite s nama. Uz neizostavni vatromet završila ovogodišnje Rokovo. U 5 dana posjetitelji uživali u 60 kulturnih, sportskih i zabavnih događanja. U Virovitici održana treća izložba oldtimera. 100 povijesnih vozila došlo iz Hrvatske i inozemstva. U Virovitičkoj knjižnici i čitaonici predstavljena brošura o životu i radu virovitičkog astronoma Mirka Danijela Bogdanića te izložba astrofotografije Aljoše Gravca. Završilo je ovogodišnje Rokovo. Uz neizostavni vatromet, manifestacija kojom Virovitica slavi Dan grada završena je uz zvuke tamburica, ali i gužvu na virovitičkim ulicama. U 5 dana Virovitičani i njihovi gosti mogli su uživati u raznim kulturnim, sportskim i zabavnim događajima te pronaći za svakoga podnešto. Grad Virovitica je stariji za još jednu godinu, no unatoč tome svake godine oduševi i goste, ali i same sudionike raznih događanja na ulicama grada. Nakon 5 dana i 60 zanimljivih i jedinstvenih događaja završilo je i ovogodišnje Rokovo, manifestacija kojom Virovitica tradicionalno slavi Dan grada. Kao i svake godine, bilo je tu za svakoga ponešto, dok su vrhunac svakog dana bili glazbeni koncerti, od popularne glazbe i roka do narodnog veselja. Svidjelo mi se kao i svake godine, puno koncerata, puno događaja, kreativaca, obiđamo sve štandove i pa sviđa mi se. Što bi nekako najviše izdvojila ili gdje si se ti najviše zadržala? Pa definitivno najviše na koncertima i tu oko centra. Da, pogotovo i ovaj ulični festival, isto to mi se isto svidjelo. Bila sam na svim koncertima i mogu reći da mi je bilo odlično. Odlično. 5 dana uživanja, slušanja dobre muzike i velikih događaja u gradu. Lijepo je, sad nema još toliko naroda, vjerojatno će biti. Mi smo jako zadovoljni, radilo se o 5 dana izuzetno bogatog programa. Ono što uvijek ponavljam, Rokovo nije festival, Rokovo je proslava dana našeg grada i svih njegovih građana. I zato je Rokovo poseban jedan program koji nisu samo koncerti, nego su upravo obiluje onim što je najbitnije, a to su mnoštva događanja gdje sudjeluju naši sugrađani. Od onih najmanjih mažoretkinja do starijih koji sudjeluju u plesovima i smotri kudova i slično. 5 dana grad Virovitica živio je punim plućima, a da bi zadovoljili sve potrebe gostiju, pripreme su bile dugotrajne. Rokovo je vjerski, društveno-politički, kulturni, zabavni, ugostiteljsko-gastronomski te sportski događaj u koji je uključeno mnoštvo sudionika. Sve udruge koje djeluju u Virovitici obavezno pripremaju poseban program za Rokovo i rado sudjeluju. Tako da je sudionika koji zaista kreiraju program preko 1000. Sve te ljude treba nekako iskoordinirati i gledati da se programi ne preklapaju, tako da iziskuje to dosta truda, ali meni je drago vidjeti svake godine sve više sudionika i sve više udruga koje sudjeluju. A na nekim manifestacijama sudjelovali su i sami građani. Jučer ujutro sam bio na 31. memorijalu Vinka Belobrka, sudjelovao sam i bilo je 13 ekipa i jako smo zadovoljni da to uspjelo. Već 31. godinu to organiziramo. Oko Rokova u Virovitici se okupe 10.000 ljudi, a redovni gosti su i Hrvati iz dijaspore. Najveći broj posjetitelja svakako je naša županija, jer se radi o manifestaciji koja je jedna od najvećih u kontinentalnom dijelu Hrvatske, ali imamo brojne posjetitelje i izvana. Evo, baš smo jučer prodali nekoliko suvenira obitelji iz Australije koja nema nikakvu rodbinsku povezanost u Virovitici. Svako moram spomenuti našu dijasporu koja se uvijek rado vraća za Rokovo i to možete primijetiti po ulicama grada. To su brojne njemačke, austrijske registracije. Svi posjećuju to Rokovo i dolaze i štuju našeg sveca i dan našeg grada. Uvijek smo dolazili i koncerte smo uvijek volili gledati. Kad je bio i Petar Grašo i sve, uvijek je to fešta, super događaj. Prijatelje uvijek se vidi, koje se već dugo nije vidjelo. Evo tu sad prijatelje, sam se žurim od jednog do drugog, pravi doživljaj. Iz turističke perspektive Rokovo se pretvorilo u prepoznatljiv brend i jednu od najvećih kontinentalnih manifestacija od Varaždina do Osijeka. I zato se i posjetitelji nadaju svake godine sve boljim Rokovom. Jako je lijepo. Što vi ste posebno izveli?
Pa koncerti na večer, obiteljska druženja. Događaje su stvarno savršene ove godine. Lijepo nam je vrijeme, bilo je jako dobro. U usporedbi sa prijašnjim godinama? A meni je svake godine dobro, ove mi je godine najbolje. A hvala će nagodno biti još bolje. To su dani kada Virovitičani i njihovi gosti zajedno uživaju u mnoštvu događaja od ranih jutarnjih pa sve do kasnih večernjih sati. I tako 5 punih dana i vatrometa kojim svake godine na spektakularan način završava ova manifestacija. Ali i rođendan grada Virovitice, ovaj puta 788. A proslava dana grada Virovitice i tamošnjeg nebeskog zaštitnika Svetog Roka prilika je da Virovitičani rezimiraju svoj život u tom gradu. Evo što Virovitičani i Virovitičanke misle o životu u gradu koji je ove godine proslavio svoj 788. rođendan. Prosječno. Male su plaće, male mirovine, ljudi nemaju gdje raditi, firme su se pozatvarale, tako, dosta loše. Preživljavamo. Odana do dana, ništa drugo. Slabe mirovine, povišica velike, no, špeceraji, to sve je skupo. Eto tako, mirovine male, nema ljepše nego što je Virovitica. Čista, uredna, to se sve lijepo uređiva. Izgrađena. Izgrađena, da. Relativno je dobro. Dobro je. Dobro je. Neke zdravlja, a ovo drugo ćemo sa strane. Biste li živjeli negdje drugdje ili Virovitica vaš baš izbor? I jedno izvjesno vrijeme, ali ne dugo. Ovdje mi se jako sviđa. Prezadovoljan sam. Lijepo, mirno je, ljubazni su ljudi, lakše se živi nego u velikom gradu i tako. Lijepo je. Kako se živi u Virovitici? Ja mislim da dobro. Dobro se živi. Znajući... Većinom, da. Iz vaše perspektive živi se? Da. Da. Ja sam tu bila liječnik 14 godina. Mene svak zna i svi su ljubazni, dobri ljudi, gradonačelnik nekad mi bio pacijent. Svakog znam i tu smo, inače malo u Zagrebu, ali nema ljepše nek život u Virovitici. Ozbiljno. Evo, sretni i zadovoljni. U sklopu rokova i Oldtimer klub Virovitica organizirao je treću izložbu Oldtimera. Stotinjak povijesnih vozila stiglo je u Viroviticu iz svih krajeva Hrvatske, a ove godine susret poprimio i međunarodni karakter, jer izloženi su i oldtimeri iz Srbije, Bosne i Hercegovine, te Njemačke i Austrije. Kao da je jučer izašao iz tvornice, a već mu je gotovo 70 godina. Potpuno restauriran ovaj automobil izvor je sreće i zadovoljstva svome vlasniku. To vam je Citroen, model je Traction Avant, znači pogon na prve točkove. 1900 kubika je motor, snagu ne znam, niti me zanima. 53. godina, a ja sam ga kupio prošle godine u 11. mjesecu, išao sam u Francusku po njega sam. I od tada je svakodnevno s odvijačem u rukama. Na izložbu oldtimera u Viroviticu stigao je kako bi testirao svoj dosadašnji posao. Sad je prvi puta da sam izašao van na prvu vožnju. Ja tek sad počinjem i pravi radovi. Sad vidite ovo, treba ono, treba malo doštelati, malo bolje i tako. To je normalno kod oldtimera uvijek. Te kad počnete voziti, onda vidite u čemu je, gdje su problemi pravi. Ne. Od traktora i automobila do motocikala. U Virovitici se u povodu obilježavanja Dana grada okupilo stotinjak povijesnih vozila. Stigli su nam prijatelji iz cijele Hrvatske, ali možemo reći da ovo je međunarodna izložba jer došli su nam i iz Bosne i Hercegovine, i iz Srbije, i iz Austrije, i iz Njemačke. I to nam je onako jako drago da su ovu izložbu vidjeli i prepoznali i ostali članovi. Svi su oni ponosni na svoja vozila koja s velikom ljubavlju održavaju i čuvaju od svih vanjskih utjecaja. Ova stara dama iz 1968. godine danas je u potpuno novom ruhu. Novo, sve restaurirano, 99% u originalnom stanju.
Dobro, recite mi za što vi koristite taj svoj auto? Za izložbe i za ništa drugo. I u garažici se čuva. U garaži se čuva i ovaj jedinstveni primjerak. To je Karmanđija Volkswagenov motor iz 74. godine i to je jedan od zadnjih modela koji su iz Njemačke otišli u Ameriku. I preko kolege, prijatelja smo ga, koji je inače iz Splita, i ja sam odozdol, pa smo ga nekako uspjeli dovući 2011. i onda je od 2012. krajem do kraja 2013. bio na restauraciji. Godinu dana. Sada je na cesti samo u posebnim prilikama, poput ove virovitičke izložbe, kada se treba pokazati. Oni su svi registrirani, oni su svi tehnički ispravni i ja prvo puta znam reći da su održavaniji nego možda neki novi automobili koje vidimo svakodnevno na cestama. Dakle, na tim našim oldtimerima sve je ispravno i sve mora biti ispravno i uistinu ulažemo i puno i novaca i truda i rada, ne smemo o novcima puno pričati jer to se ne priča, ali ulažemo puno truda da bi ti automobili i motori bili takvi kakvi jesu. I svojim vlasnicima neprocjenjivi. Za cijenu pojedinih automobila ne treba ni pitati. Pa ovoga je vrijednost 25.000. A sad koliko je, ne znam, to je bilo prošle godine. Ali da daju 50-100, to mene interesuje. Mislim, iskreno, to je prva ljubav. Procjena vrijednost ovog auta je 32.000 eura. Po tome je dobio i povijesnu tablicu. Ovo je PV, to znači povijesno vozilo. Morate proći tehnički pregled od ovlaštenog člana HROS-a koji to pregleda i tako dobijete. A povijesnu vrijednost ističe valja čuvati. U Hrvatskoj se oldtimerom smatra vozilo koje je proizvedeno prije 30 i više godina i koje je radi njegovanja povijesnih nasljeđa i tehničke kulture sačuvano ili ponovno sastavljeno u izvornom obliku, te koje se ne koristi u svakodnevnom prometu. Ja možda godišnje napravim 500-600 km s njim. Možda. Nisam siguran. On ide ovako, kad dođe neka vrijeme izložbe, onda ga izvedemo van i pokažemo ga ljudima, neka vide da postoji. Nisu samo slike i umjetnine, kultura. I ovo je jedna naša kultura koja je, evo, auto je 48 godina star, pa neka se izvali bilo koji BMW ugledat na njega. Zato vlasnici ovih limenih ljubimaca, uz ljubav prema svojim vozilima, ne skrivaju ni ponos na, kako sami kažu, kulturnu i povijesnu baštinu koju čuvaju u svojim radionicama i garažama. Za vrijeme rokova i Virovitička gradska knjižnica i čitaonica organizirala je niz zabavnih i edukativnih sadržaja za sve generacije. Tako je među ostalim predstavljena brošura o životu i radu Mirka Danijela Bogdanića, virovitičkog astronoma, matematičara, kartografa, koji je u vrijeme svoga djelovanja i rada bio jedan od najznačajnijih znanstvenika europske razine. U Svemirskoj večeri otvorena je i izložba astrofotografije naziva Svemir kroz objektiv Hubble-a, mladog fizičara Aljoše Graovca. Svake godine za Dan grada Virovitice građanima i korisnicima knjižnice darovati jednu brošuru vezano za živote i djela znamenitih Virovitičana. Ideja je to djelatnika Virovitičke knjižnice koju realiziraju već godinama. Ove godine po prvi put odlužili smo se znači za Mirka Danijela Bogdanića, virovitičko-hrvatskog astronoma, kartografa i matematičara, koji je u svoje vrijeme bio sigurno jedan od najznačajnijih znanstvenika na području astronomije. Brošuru je priredila Nela Krznarić, knjižničarka i voditeljica odjela za odrasle u gradskoj knjižnici i čitaonici Virovitica, a izdana je uz potporu turističke zajednice grada Virovitice. Brošura je dobila i englesko izdanje, a prevela ju je profesorica Branka Lineson. Ujedno je pred mnoštvom zainteresiranih posjetitelja otvorena izložba astrofotografija naziva Svemir kroz objektiv Hubble-a. Predstavljam svoj hobi u kojemu bavim se obradom zapravo podataka od Hubble-a koji dolaze zapravo kao sive slike u kojemu vi morate onda slagati ih i napraviti sliku u boji. Tako da to je nekako moj hobi koji radim i u školi sa svojim učenicima. A učenici su, kaže, zainteresirani za ovakav vid fotografije jer je to potpuno nešto novo i ne susreće se često. Ovo je moj hobi koji sam iskreno krenuo samo nešto za školu raditi jer pokazao sam
ravnatelju Kristijanu Gostimiru, te svoje slike, njemu se svidjelo i tu sam krenuo prvi puta printat te slike, a nakon toga malo se nekako, moram priznat, pročulo. I tako da su mi se ljudi jednostavno počeli sami javljati za to i eto, kažem, došlo je ovdje do Virovitičke knjižnice gdje eto, dobio sam sad svoju prvu izložbu ovih slika. Jako nam je drago ugostiti profesora Grauca. Dakle, ono što on radi su interpretacije, znači Hubble-ovih snimaka kroz objektiv Hubble-a, dakle to nisu fotografije analogne ili digitalne, dakle to su fotografije koje se računalno obrađuju, koje su impresivne, dakle on radi sa galaksijama, sa klasterima galaksija i to je nešto stvarno jako lijepo za vidjeti. A sada prvi put predstavljene fotografije, ističe ravnatelj, ostaće trajno izložene na dječjem odjelu Virovitičke knjižnice i čitaonice. I na kraju dnevnika vremenska prognoza. Sutra pretežno sunčano i vruće, prema večeri sa zapada na oblačenje, a navečer te osobito u noći na petak, ponajprije u Istri i na sjevernom Jadranu kiša i grmljavina, lokalno moguće i izraženi pljuskovi. Vjetar će biti slab i umjeren jugozapadni i južni, na Jadranu umjereno, na sjevernom dijelu i pojačano jugo. Najniža jutarnja temperatura bit će od 15 do 20, u gorju malo niža, a na Jadranu između 20 i 25 celzijevih stupnjeva, najviše dnevno, uglavnom od 31 do 36. Zbog daljnjeg porasta temperature zraka, biometeorološke prilike na području cijele zemlje neće biti sasvim povoljne. Osjet ugode će se u nekim dijelovima unutrašnjosti u najtoplijem dijelu dana približiti granici kategorije iznimno vruće. U takvim uvjetima savjetuje se odjevanje prozračne odjeće svjetlih boja, redovitu hidrataciju te laganiju prehranu uz izbjegavanje boravka na otvorenom sredinom dana. Na području uz Jadran na raspoloženje meteoropata nepovoljan utjecaj može imati i užin. U petak vrlo promjenjivo i nestabilno uz mjestimičnu kišu i grmljavinu, lokalno moguće i jače nevrijeme. Kiša će ponegdje i izostati, vjerojatnije u dijelu Dalmacije. U dane vikenda pretežno unutrašnjosti djelomice sunčano, no ne sasvim stabilno, pa treba računati na poneki pljusak ili kratkotrajnu kišu, posebice u unutrašnjosti. U unutrašnjosti će u petak buhati slab i umjeren zapadni i jugozapadni vjetar, potom sjeverni i sjeverozapadni, a na istoku i jak. Na Jadranu će zapuhati sjeverozapadnjak, u petak u prvom dijelu dana i pojačan, a u nedjelju uz obalu i bura. Vrućina će opustiti osobito u unutrašnjosti. Bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. S vama smo ponovno sutra u 19 sati. Do tada, srdačan pozdrav!